Primijetio sam da na blogovima i forumima i svugdje po internetu ima jako puno rasprava o plaćanju poreza na kripto u Hrvatskoj, pa sam se odlučio napraviti ovaj jednostavan video u kojem ću u najkraćim crtama objasniti proceduru plaćanja poreza. Pa krenimo redom. Da ne čitam i ne citiram sve zakone, volio bih odmah preći na stvar. Dakle, prva stvar, kad kupujemo kriptovalute, nebitno koje, tada smo potrošili određenu sumu novaca i to je vaš ulog. Staviti ćemo radi primjera da smo uložili 10.000 kuna u neku X kriptovalutu. Drugo, kad mijenjamo kriptovalute za fiat odnosno za novac, to je vaš prihod. Opet ću tu naglasiti, nebitno koju kriptovalutu mijenjamo za novac i nebitno kojim načinom smo zaradili profit. Da li je to tradanjem ili vrijednost kriptovalute porasla u određenom periodu, porezno zanima samo iznos koji isplaćujete. Na primjer, isplaćujete kriptovalute u vrijednosti od 20.000 kuna. Treće, oduzimanjem uloga od prihoda izračuna se vaša dobit. Znači 20.000 kuna minus 10.000 kuna je 10.000 kuna. Znači 10.000 kuna je vaša dobit. Četvrto, na vašu dobit se plaća porez od 10%. 10% 10.000 kuna je 1.000 kuna. I peto, na porez od 10% dodaje se i prirez ovisno o vašem prebivalištu. Recimo da je prirez u vašem mjestu 10%, pa bi 10% od 1.000 kuna bilo 100 kuna. I to je cijela jednostavna priča. Također bih napomenuo da je u Hrvatskoj dosta niska stopa poreza za razliku od drugih država. Na primjer u Japanu porez na kripto iznosi 55%, u Belgiji 33%, a u SAD-u između 10 i 20%. Imajte na umu da porezna obveza nastaje samo u trenutku konverzije kriptovalute za fiat valutu i samo ako nam je kapitalni dobitak veći od gubitka. Što znači da ako holdamo kripto ili zamjenjujemo kripto za kripto ili ako je kapitalni gubitak veći od dobitka, u tim slučajevima ne plaćamo porez. Druga bitna stvar je da na velike mjenjačnice kao što su Electrocoin i Bitcoin Store ne obračunavaju porez nakon što izvršite konverziju iz kripta u fiat, već sami morate obračunati porez. Porez se prijavljuje preko JOPPD obrasca koji možete pronaći na stranicama porezne uprave, a i stavit ću link ispod opis videa da vam bude lakše. JOPPD obrazac se mora podnijeti poreznoj upravi do veljače tekuće godine za kapitalni dobitak ostvaren u prethodnoj godini. Da ne odugovlačim s videom, ispod u opisu videa sam odgovorio na još neka najčešća pitanja koja ljudi postavljaju, pa si možete i to pogledati. Ako imate još neka dodatna pitanja vezana za porez, molim vas da ih napišete u komentar. Hvala vam što ste gledali ovaj video, nadam se da će vam pomoći riješiti vaše nedoumice vezane za porez. Lijep pozdrav i vidimo se u idućem videu.